općine Malinska Dubašnica ove godine počasnim građaninom proglašen je naš dragi sumještanin, gospodin Pavao Barbiš. Gospodin Pavao Barbiš svima nam je dobro poznata osoba. Aktivni je član naše župe Svetog Apolinara, gdje svojim predanim radom zadužio generacije žitelja i vjernika. Prije svega tu mislimo na generacije i generacije ministranata, prvopričesnika, mladih pjevača i čitača s kojima je Barba Pave oplemenio njihovo primanje svetih sakramenata, a ujedno gradio ljude na temeljima pravih vrijednosti. Gospodin Pavao Barbiš bio je dugogodišnji suradnik osnovne škole Frankopana te dječjeg vrtića Katarine Frankopan, gdje je držao sate vjeronauka, aktivno sudjelovao u priredbama te kao dugogodišnji član općine vijeća pridonosi općem dobru. Važno je spomenuti i da je gospodin Pavao Barbiš otac 9 djece, te da je sa svojim suprugom Katicom vodio obiteljski pansion već pozamašni niz godina, što je svakako primjer velikog odricanja, ali i ljubavi, kad pored svih obiteljskih obveza ima štoliko generacija naših žitelja na srcu, čije bi odrastanje bilo nezamislivo bez Barba Pave. Čestitam vam, Barba Pave, molim vas da mi se dugogodišnji javni društveni rad na razvoju župe Svetog Apolinara, kao i cijele općine Malinska Dubašnica. Barba Pave, hoćete li nam reći nešto? Moram nešto i reći. Ja djeci govorim Bešava Bahtera, a svi odrasli u pitanju Marašava Bahtera. Najprije želim zahvaliti svima onima koji su me nominirali. Tu je župnik, tu je pastorno vijeće, tu je naš načelnik, tu je odbor općinskog vijeća. I zahvaljujem njima koji su me nominirali, koji su to osjetili i onima koji su prihvatili te prijedloge, jer ne su prihvatili, da bi ja ni mogu to. Mojoj ženi se najprije zahvaljujem jer je ona trebala biti na ovom mjestu gdje sam ja sad. Ona je rodila 9 djece i ona ima najveće zasluge i drži 5 kantuni od naše kuće, a nekako se kaže 3. Šteta je takvom ženu ne imati puno djece. Zahvaljujem Paulu i Kristini koji na skladnom braku. Zahvaljujem Veroniki, koji je najstariji unici, gdje je ona? Patriku, Mirjam. Zahvaljujem Katarini i na tome što je ona koji put znala nama reći nešto i što možda nije bilo baš za uho tako jasno, ali bila je u pravu. I njezinom mužu, koji se sad na plus 50 kuvaj tu prije. Zahvaljujem Dori i vi. Također se zahvaljujem Jeleni koja nije mogla biti ovdje sad i njezinom mužu Ivanu, isto na skladnom braku, na njihovo 4 djece, na Rebeki, Raheli, Marti i Danijelu. Zahvaljujem se Emanuelu i njegovoj ženi Karmen na jednom skladnom kršćanskom braku koji nam potvrđuju i Jakovu i Dominiku, čujete Dominiku. Želim spomenuti Ceciliju, naše najmlađe dijete koje je u Zagrebu sad radi, 23. će doći, ali nije mogla za sad, tako da želim se njoj zahvaliti.
želim se zahvaliti Elizabeti, našoj sestri Franciski Piji, koja je, nećete vjerovat, 5 godina imala dečka. To je dobra dečka. Međutim, prevladao je Isus. Ne pitajte me ni kako ni zašto, ne mogu to objasniti. I onda kad je otišla u samostalnost, još je izabrala kontemplativni red. Tamo će biti odvojena. Radi u svom vrtu, radi u kuhinju, pere veša za cijelu zajednicu, omnijateo i posvetila se to. Nije govoreno, možemo ga osjetiti, ali inače ona ne izlazi iz kuće. Inače je u tri. I hvala Apolinaru. Apolinar koji je završio matematički fakultet u Zagrebu. I kada je završio taj fakultet, umjesto da ide na praksu i da se posveti, izabrao je duhovno zvanje. Otišao je na teologiju. I mogu reći 31.8. iduće godine, 24. bit će mlada misa u Vašnici. Nadam se da to bi lijepa mlada misa da ćemo proslaviti dostojno i lijepo. Sjećam se 87. godine kada je bio ovdje župnik Popive Vrnić mlađi i godine kada je naš najstariji sin Paolo počeo u školu. I ja sam tada osjetio potrebu da župniku pomognem u tome. I ponudio sam mu se i on je prihvatio. I ja sam u crkvi predavao tada vjeronauk tim prvašićima od 87. I bila je hladna crkva. Znate, imali su rukavice, obučeni su bili, nisu mogli ni pisati. Ja sam samo govorio. I sjećam se 90. godine, pogotovo, kada je bio ovdje župnik Popihovil Predrag, koji mi je rekao, slušaj Pave, ovo je sad naše vrijeme, idemo ja i ti u školu. Ti ćeš predavati nižim razredima, ja ću višima i tako će.